Evo što mjesec vašeg rođenja otkriva o vama. Oni rođeni u siječnju suosjećajne su osobe kojima je prioritet pomaganje drugima i poticanje njihovog uspjeha. Često ih pogrešno smatraju tvrdoglavima. Oni su zapravo iskreni i velikodušni, uvijek spremni pomoći kada je to potrebno. U vremenima nevolja, rođeni u siječnju ostaju nevjerojatno pribrani i optimistični. Blagoslovljeni prirodnom duhovitošću koja unosi lakoumnost u svaku situaciju, iako se njihov humor povremeno može pogrešno protumačiti kao sarkazam, njihove namjere nikada nisu zlonamjerne, rezervirani i pronikljivi, graciozno zaobilaze neozbiljna pitanja i radije se samostalno hvataju u koštac s izazovima, što možda proizlazi iz nevoljkosti da u potpunosti vjeruju drugima. Očekujte nekonvencionalne trenutke s rođenima u siječnju. Oni unose uzbuđenje i zabavu u bilo koji pothvat, odbijajući prepustiti se dosadi. Osobe rođene u veljači posjeduju izniman intelekt i oštru svijest, privlačeći druge svojim živim osobnostima. Njihova je iskrenost nepokolebljiva, čak i kad su suočeni s neugodnim istinama, budući da izbjegavaju ušećerenje radi autentičnosti. Rođeni u veljači vođeni su vlastitim idejama, a ne slijepo slijede tuđe, oslanjajući se na svoje znanje i vještine da krče svoj put. Njihovo zagonetno ponašanje dodaje njihovu privlačnost, privlačeći druge svojom magnetskom prisutnošću, divergentni. Mislioci po prirodi, izvrsni su u konceptualizaciji inovativnih rješenja i nekonvencionalnih kreacija, preferirajući jedinstvenost nad savršenstvom, pristupaju zadacima u svoje vrijeme, pažljivo pazeći da svaki detalj odražava njihovu posebnost. Pojedinci rođeni u travnju uživaju u adrenalinu, prihvaćajući život odvažno i hrabro. Njihov avanturistički duh tjera ih da istrajesuju nove horizont, izbjegavajući tupost umjesto uzbuđenja. Ispod njihove čvrste vanjštine krije se osjetljiva duša, suosjećajna prema voljenima i onima manje sretnima. Unatoč njihovoj smjelosti, odlukama pristupaju s promišljenim razmatranjem, uvijek nastojeći dati sve od sebe. Njihova bezgranična energija proizlazi iz njihovih dubokih strasti, potičući njihovu neustrašivost i vjeru u svladavanje izazova, sa sklonošću preuzimanju rizika, hvataju se u koštac s preprekama mirnom odlučnošću, vjerujući u svoju sposobnost pronalaženja rješenja. Iskrenost je najvažnija u njihovim odnosima, jer cijene iskrenost s onima koji su im najbliži. Osobe rođene u ožujku odišu urođenim optimizmom koji ih tjera naprijed, čak i u teškim vremenima, duboko cijeneći prijateljstva. Povremeno se povlače u osamu kako bi obradili svoje misli i emocije. Ipak, kada se otvore, traže utjehu u spokojnom okruženju, nalazeći mir u zagrljaju prirode. Njihova zarazna vedrina i želja za životom podižu ljude oko sebe, šireći radost kamo god kroče. Otporni na nedaće, oni zadržavaju pogled pun nade i nose osmijeh čak i usred najtežih iskušenja. Rođeni u ožujku posjeduju oštru intuiciju, što ih čini vještima u otkrivanju prijevara i kovanju strašnih neprijatelja kada je to potrebno. Njihova prilagodljivost ne poznaje granice, opremljeni osnovnim potrepštinama, s lakoćom se snalaze u svakoj situaciji. Velikodušnost i suosjećanje obilježja su njihova karaktera, čineći ih dragima drugima i zauzvrat zarađuju divljenje i naklonost. Osobe rođene u svibnju posjeduju zadivljujući šarm koji bez napora privlači druge. Njihova je upornost bez premca, što potiče njihovu nepokolebljivu odlučnost da ostvare svoje težnje. Mnogi rođeni u svibnju imaju duboku povezanost s prirodom, pronalazeći utjehu i inspiraciju u prirodi. Sa sklonošću kreativnosti, ističu se u raznim umjetničkim aktivnostima, od glazbe preko slikanja do pisanja, pokazujući svoj urođeni talent, usklađujući snove s pragmatizmom. Oni se suočavaju sa životnim preprekama utemeljenim pristupom, iako se njihova odlučnost ponekad može očitovati kao tvrdoglavost, to je dokaz njihove odlučne prirode. Pripremite se za smijeh, jer se rođeni u svibnju obično mogu pohvaliti izvrsnim smislom za humor, šireći radost kamo god krenu. Osobe rođene u lipnju zrače dinamičnom energijom, privlačeći druge k sebi svojom prirodnom karizmom. Njihovi višestruki talenti čine ih traženim suputnicima, jer ljudi hrle k njima tražeći inspiraciju i vodstvo. Poznati po svom inovativnom razmišljanju, rođeni u lipnju izvor su kreativnih ideja, uvijek spremni pružiti ruku pomoći kada je to potrebno, majstori organizacije,
Napreduju u planiranju i izvršavanju zadataka prema svojim pedantnim standardima, iako mogu imati jake sklonosti. Zadržavaju ljubazno ponašanje i suosjećaju s onima kojima je to potrebno, težeći izvrsnosti u svim nastojanjima. Mogu se osjećati uznemirenost kada ishodi ne ispune njihova očekivanja.